Za nogometaše mladosti iz Donje Bebrine sezona u skupini B druge županijske lige bila je vrlo solidna s plasmanom na peto mjesto. S obzirom da su se prve četiri ekipe malo odvojile, onda je ova peta pozicija maksimum, te trener Darko Vrlić kao i uprava mogu biti zadovoljni sa završenim ovogodišnjim prvenstvom. U 22 utakmice zabilježeno je 12 pobjeda, 2 neodlučene i 8 poraza, dok je malo uspješnija bila jesen u kojoj je osvojeno 20, a u proljeće 18 bodova. U Donjoj Bebrini je osvojeno 26, a u gostima 12 bodova, dok je mladost 59 posjednutih golova treća najučinkovitija u ligi iza sastava iz Pocrkavlja i Ruščice. Pa recimo da smo zadovoljni plasmanom, znači završili smo sezonu, rekao bih, uspješno, znači imali smo neki lila gdje smo mogli možda bolje i pobijediti, ali sve u svemu dobro, mislim da smo zadovoljni. Za nagodinu se nadamo još bolje, nadamo se da ćemo ostati među tih pet zbog reorganizacije, da nećemo pasti u treću županijsku, neka pojačanja su dogovorena, o imenima se još ništa ne zna, ali nadamo se da ćemo biti konkurentni, čujemo da se svi pojačavaju pa ćemo probati i mi, nadamo se uspješnijoj sezoni nego prošle. Nogometaši mladosti iz Donje Bebrine u prošloj sezoni imali su nekoliko dobrih utakmica, pogotovo na domaćem terenu na kojem su pobjeđivali ekipe iz vrha, kao što su Graničar Brodski Varoš, Posavac Rušica i Podvinje. Jedino su od prvaka Pocrkavlja doživjeli oba poraza u prošlogodišnjem prvenstvu, te su oni jedini u ligi odnijeli sva tri boda iz Donje Bebrine. Po bod su još u jesenskoj polusezoni kod mladosti osvojili najbliži susjedi iz Klakara i Gornje Bebrine. Momčad Darka Vrlića zabilježila je i 4 gostujuće pobjede, i to kod MV Kroacije, pa u Tomici, Gromačniku i ovog proljeća kod prvog susjeda u Klakaru. Prije svega zadovoljni smo, plasman je peto mjesto na tablici, ali mogli smo možda malo bolje, ali dobro, sve u svemu, zadovoljni smo, to je uprava, tako smo mislili da će biti, ali dobro je, ali utakmice neke su bile naravno lošije, kao i svake oscilacije su tu bile, negdje dosta nas je i dečki idu raditi na teren i to nas je poremetilo subote i sve, ali sve u svemu možemo reći da smo zadovoljni sa utakmicama. A za sljedeću sezonu Darko Vrlić naravno ostaje, tako da to smo isto vjerojatno dogovorili što se toga tiče. U cijeloj prošloj sezoni za mladost iz Donje Bebrine kroz 22 utakmice nastupila su 33 igrača. Najviše nastupa, i to 21, ima Ivan Poljak, dok su po 20 utakmica odigrali Pavo Pejić i Dražen Belajić. Po 19 susreta u svojim nogama imaju Ivan Bačanović, Gabriel Matičević i Dario Čosić, koji je zajedno s Ivanom Poljakom i najbolji klubski strijelac, budući su obojica postigla po 11 golova. Samo nismo dobro startali u drugu polusezonu, prvo kolo nam je dolazilo Pocrkavlje, to smo se nadali možda nekim bodovima da im otkinemo. Međutim, bili su stvarno spremni i više treniraju, bili su bolji, naravno osvojili su i naslov, mi im na tome čestitamo. Mislim da smo sve namučili, svima smo tvrd protivnik, i, a što se tiče mene, ja već sam u poznim godinama, ali još uvijek se borim i igram. Ovo je jedina sezona u kojoj sam, recimo, u polusezoni odigrao sve utakmice, do sad sam uvijek većinom bio ozlijeđen. To nam je najvažnije, naši općinski derbi, to je bilo velika važnost, tako da ostajemo isto i na godinu, sve je cijela ista liga, svi naši klubovi, Bebrine, Klakar i Ručica, bude najviše gledatelja naravno, i tako da, nismo baš neki rezultat napravili u sva tri derbi, ali dobro. Nogometni klub drži cijelo selo, to je bit svega, a uvjeti, eto, tu radimo, šta ćemo, mislim, borimo se, ali sve u svemu, zadovoljni smo. Premda su za mladost u prošloj sezoni nastupila 33 igrača, veći dio prvenstva zbog ozljeda i poslovnih obaveza propustili su Vedran Đula, Marko Čakmazović, Stjepan Leović, Davor Blažević i Ivan Galić. Za novu sezonu želja kluba je da se u Donjoj Bebrini i dalje igra dobar nogomet, te da se klub plasira među prvih pet ekipa na prvenstvenoj ljestvici. Nemamo nešto previše igrača sa strane, znači većinom su svi domaći, neke dovedemo, dođu, odu, ali većinom uspijevamo to nekako sa recimo 10 ljudi iz sela koji nam pomažu, znači i načelnik nam je puno pomogao, znači u radu, u financijama i čak i navodnjavamo. Je da je to puno izdatak, ali nekako uspijemo to pokriti. Svi sa zadovoljstvom dolaze igrati u Bebrinu i kažu da su oduševljeni i terenom i organizacijom i svim ostalim. To želimo da ostanemo među prvih pet, ako bude kako moguće, a ako ne bude, nije kraj svijeta, ali pokušat ćemo da se izborimo među prvi, da ostanemo, da ne moramo naravno nagodno treću županijsku odigrati. Za sad odlazaka nema, to je
dobro, a tu su se neki klubovi upali, pa onda ono, ponovno, pa malo je problem sa igračima, tako da, ali imamo već nešto, pregovaramo s nekim igračima, pa ćemo vidjeti šta će biti. Nadamo se da ćemo i mi nešto pojačati, svi su se pojačali, pa tako moramo i mi isto. Prošli vikend Mladost iz Donje Bebrine s nastupom na turniru u Sredancima krenula je s pripremama za novu sezonu. U prvoj utakmici momčad Darka Vrlića je sa visokih 11:1 nadigrala Slaven iz Trnjana, dok su u finalu protiv Gajbaša iz Donjih Andrijevaca odigrali 3-3 u regularnom vremenu. Nakon izvođenja penala uspješnija je bila navijačka skupina iz Donjih Andrijevaca, kojoj je pripao naslov pobjednika na turniru u Sredancima.